Iz mjesnog odbora Busulair ponovili su svoj stav. Građani nisu protiv džamije i projekta Islamskog centra, već su protiv netransparentne prenamjene zemljišta iz opće stambene u vjersku. Nažalost, mi nismo dobili nikakav odgovor još uvijek. Mi kad smo uputili u 6. mjesecu dopis prema gradu, šta se dešava po pitanju te džamije, saznali smo nažalost putem medija da je to planirana lokacija za džamiju. Ukratko, nitko nije pitao mještane mjesnog odbora što oni misle. Misle da nam trebaju sadržaji koji su potrebni za nas, znači za mjesni odbor Volmade i Busolair, koje do sad to nisu ni imali, a tražili smo i vrtići, i igralište i nešto drugo. Imate cesta koje su pune škulje, bijele ceste, makadamske, nema javne nema rasvjete, nema neke kanalizacije, nego samo na nekim mjestima. Grad uopće nije odgovorio na upite mjesnog odbora, a izostala je i bilo kakva reakcija na prošlomjesečni prosvjed. Mještani su posebno ogorčeni na gradsku vlast koja ih proziva za ksenofobiju. Tvrde kako ovo nema veze sa multikulturalnošću i tolerancijom, već s pogodovanjem lobijima. Jer da ima, kažu, građani bi od početka bili uključeni u cijeli projekt. Mi smo na prvoj onoj prvom sastanku koji je bio u gradskoj vijećnici zajedno rekli da idemo kontra gradske odluke o prenamjeni terena. A to će je gradonačelnik i islamska zajednica tamo prezentirala svoj projekt, mi to nismo niti pitali, niti imali naručeno. Peticija protiv odluke grada o prenamjeni zemljišta je u tijeku, a do sada je prikupljeno oko 1000 potpisa na području cijelog mjesnog odbora Busolair. Ovdje su se stvorile nepotrebne tenzije između građana i islamske zajednice radi krive odluke grada. Jer da je grad postupio iz početka na pravi način, ne bi se bilo desilo to. Predstavnici mjesnog odbora tvrde da se nedugo nakon prosvjeda u Valmadama po kućama provodila opsežna anketa koja je uznemirila mještane. Između ostaloga u anketi se građane pitalo koje su vjeroispovijesti i zašto im smeta islamski centar. Juran je poručio kako se takva anketa trebala provoditi na području cijelog mjesnog odbora, a ne samo u ulici Valmada, jer se to ona tiče svih mještana.